Pozdrav svima, ja sam Filip, dobrodošli na Lektire HR. Danas obrađujemo lektiru Duga, to je pripovjetka Dinka Šimunovića, put objavljena još davne 1907. godine. Priča govori o djetinstvu desetgodišnje djevojčice Srne, koja je iz bogate obitelji, oni žive u selu Čardaci, njezin društveni status donosio je više nevolja nego pogodnosti, pa zbog toga što djevojčica mora cijelo vrijeme biti doma i ne smije se igrati s drugom djecom. Šimunović opisuje idilični krajolik, rijeka, polje, klisura, tvrđava, životinje koje uska kuću okolo, ali opet sve to našoj crni nedostupno. U to vrijeme, ženska djeca koja su bila plemičkog staleža, nisu se smjela igrati vani po suncu, morali su biti u kući i čuvati blijedi ten. Srna koja se zapravo zove Brunhilda i glavni lik, provodi ljeto s obitelji i želi se ići igrati van s drugom djecom. I sad dolazimo do teme koja se provlači kroz cijelo dijelo. Srna misli da bi bilo sve lakše da se rodila kao dečko, što ju na kraju, nažalost, košta života. Osim njene nesretne sudbine, u djelu je isprepletena i tužna priča kljaste save. Kljasta znači da nema neke dijelove tijela, u ovom slučaju to su šake. Nju je muž oženio radi novaca i onda je ostavio samu s djetetom. Ali da ne duljim jer više ćemo saznati o kratkom sadržaju kasnije. Sad idu književni elementi. Književni rod, epika, književna vrsta, pripovjetka, vrijeme radnje, kasno ljeto i jesen, početkom 20. stoljeća, mjesto radnje je izmišljeno mjesto, čardaci, dolina rijeke, rijeke Glibuše, mjesto je vjerojatno između rijeke Krke i Cetine. Tema, tužna sudbina djevojčice koja je željela biti dječak kako bi bila slobodna. I ideja, društvena pravila mogu uništiti živote ako odzimaju nečiju slobodu. Znači, sloboda je sve. Prije nego se bacimo na kratak sadržaj, samo da vas podsjetim da analizu likova i pitanja za ponavljanje možete pronaći na www.lektire.hr. Kratak sadržaj. Vruće ljeto, malo selo čardaci, podno rijeke glibuše. U klisurama iznad sela smještena stara tvrđava, a ispod sela polje puno kukuruza i trstike, nazivaju ga lug. Običaj mještana je bio da poljeti dan provedu u svojim kućama, u zamračenim prostorijama, a onda pred večer izlaze van. Dječaci su se smijeli kupati u rijeci po najvećem suncu, a djevojčice, posebno gospodske, morali su čuvati ten. Pa tako i naša Srna. Oni su tako izlazili samo na večer i to u šetnju po jednoj jedinoj čardačkoj ulici. Kao što rekoh Srna je bila jedna od tih gospodskih djevojčica i s čežnjom je promatrala dičaka kako se igraju, ali nažalost samo prozora svoje kuće. Srna je bila čer Janka i Emilije Serdar. Mještani su je prozvali Srna jer je bila visoka, vitka, duge kose, okretna i zaigrana baš poput crne. Sna obitelj bila je bogata i imali su najveću kuću u selu. Dok su roditelji spavali, ona je slušala ciku i žamor dječaka, znala je da mora čekati večer i molitvu, da napokon obuče jednu od onih tjesnih haljenica i krene u šetnju s roditeljima. To je bio vrhunac dana. Bila je vesela i često je znala zapjevati, no njeni roditelji su smatrali da se to baš njoj ne priliči jer je, eto, djevojčica. Uskratili su je puno, puno toga zato je bila žensko, a još je bila iz bogate obitelji. Roditelji su vikali nju čak i ako bi je sunce minimalno basilo kroz prozor, ono, ne daj Bože. Nije smjela trčati, nije smjela skakati, nije smjela ni previše jesti da ostane vitka. Eto, zbog toga je bila tužna i osjećala se kao u zatvoru. Željela je livade, vrbe, rijeke, igru, ali je htjela biti i dobra kćer da ne iznevjeri roditelje. Kad je došla jesen, rijeka Glibuša se razlila po livadama i ta jesen je bila izrazito plodna. Ljudi su bili zadovoljni urodom. Obitelj Serdar odlučila je poći u berbu bijelog rožđa u Marčinkovu glavicu. To je mjesto sat vremena udaljeno od čardaka. Tamo su živjeli Marčinkovi. Oni su zapravo kao neki kontrast sedarima, jer su bili jako siromašna obitelj. Imali su kćer Savu, Njoj je kao malo i svinje odgrizla šake, ali ipak je vezla kao nijedna djevojka. Sa 16 godina počela je batrcima i ustima navlačiti konac i postala je tako vješta da su je žene iz čardaka dolazile vidjeti i čuditi joj se. Jedne zime Sava je otišla na godinu dana i vratila se s djetetom. Eto, tamo je obitelj Serda došla brati grožđe u vinogradu Gudovice Klare. Nju su svi voljeli jer je bila suosjećajna, plakala bi kad god bi nekoga zadesilo zlo. Klara je uspjela namoliti Serdare da pusti Srnu na taj dan, da trči po polju i igre se jer ju onako niko neće vidjeti. Napokon, sloboda! Niko nije bio sretniji od Srne dok je trčala po polju i jela grožđe. Što mi smatramo normalnim, njoj je bilo wow. I dok su roditelji brali grožđe, Srna je sudovicom Klarom došla do Save, koja je mi ispričala svoju tužnu sudbinu, kako je potekla iz siromašne obitelji s osmero djece, pa je pop predložio da ode živjeti u grad i da joj ljudi plaćaju da ju gledaju kako veze bez ruku. Isuse Bože, ono kao da je neki frik, fakat je normalna cura, ono, meni je ovo fakat grozno. Znači, Sara je živjela kod gospođe Lukre i dobro je zarađivala od vezenja. Otec joj je govorio neka štedi pa da može kupiti kuću, ali život je htio drugačije. Kod gospođe Lukre počeo dolaziti neki momak Marko, njen rođak, koji se počeo vrzmati oko Save. Rekao je da bi se ženio, pa se najedna Sava udala za njega. Ispalo je da je on samo iskorištavao, ona je vezla dan i noć, a on je uzimao novac, gadila mu se zbog svojih ruku, a u gradu su je svi zvali kljastom vlahinjom. Mi bi to sad rekli seljanka. Sava je rodila djevojčicu, a muž ih je onda ostavio iz izgovor da je našao dobar posao kod nekog gospodara i da žensko dijete i onako nikome ne treba. Tako se Sava vratila u Marčinkovu glavicu s djetetom i nastavila živjeti u obiteljskoj kući. Srna i Klara su pričale sa Savom, a u međuvremenu vremenu se na nebu pojavila duga. Sava je ispričala narodnu legendu kako kod njih djevojčica postane dječak ako protrči ispod duge. Udovica je to stvarno vjerovala, a Srno je uhvatilo nekakvo oduševljenje, jer je u glavi već zamišljala kako bi se mogla igrati i skakati da je dečko. Znači, Sava i Klara su se zapričale, a Srna je za to vrijeme počela trčati prema Dugi. Trčala je preko polja i jurila. Kad su je Sava i Klara izgubile iz vida, shvatili su da je došla do mrtvog jezera, tako su ga zvali, i upala u njega. I tu je bio njen kraj. Cijelu noć svi su tražili Srnu, nisu ju uspjeli pronaći, tek peti dan isplivalo je njeno mrtvo tijelo, a srnini roditelji su od tuge preselili u staru zapuštenu tvrđavu. Jesen je odjednom postala grozna, nije bilo sunca, tuga se nadvila na čardake, serdari su u tom mračnom i zapuštenom okruženju napokon shvatili da je njihova srna htjela postati sin zbog njihovog oštog odgoja. Tek tada su shvatili da su oni zapravo krivi za njenu smrt. I to nisu mogli podnijeti. Jedne večeri popeli su se na tvrđavu, primili su se za ruke i bacili u nabujalu rijeku Glibušu. I tako završava priča obitelji Serdar i njihove srne koje je samo htjela imati bezbrižno i razigrano s djetinstvo. Pouka priče je da novac sam po sebi ne donosi sreću, jer Srna je bila izimućna obitelji pa je bila nesretna, a sav je novac donio nesreću. U dijelu su važni opisi prirode, oni održavaju psihička stanja likova i atmosferu ranje, Evo, na primjer, na početku dijela je sve lijepo i ljeto je i sve blista, zatim plodna jesen, a nakon što se srna utopila, nastupa mračno i turobno vrijeme s kišama i bez sunca. Osim toga, važnu ulogu igra i prisutnost narodnih običaja i legendi, koji cijelom dijelu daje bajkoviti izričaj. Na kraju krajeva, zbog jedne od tih legenda umire srna, i ovo dijelo pokazuje Šimunićev izuzetan pripovjedački talent. Ispreplao je dvije tragične sudbine s prekrasnim opisima krajolika, opisima običaja i opisima ljudi. I sad, na taj način nismo upoznali samo sudbine tih likova, već i okruženja u kojima su se oni razvili. Upoznali smo društvo iz tog vremena i mjesto kao da smo ga zapravo posjetili. To ovoj priči daje stvarno veliku kulturno-umjetničku vrijednost. I evo nas na kraju puta, A ako vam je lektira bila korisna, opalite jedan like i subscribe se za još lektira. Do novog čitanja, pozdrav!